Ćao ljudi, kao što smo rekli i najavili, krećemo sa serijom radionica i pripremnih videa za follow-up seriju. Follow-up koji će biti preko e-maila i preko chatbota, odnosno meni chata. I za početak ćemo razmišljati o naslovima. A, pokušat ću koliko je to moguće, iako ne želim, vam na radionici prikazati neke servise koji se najčešće koriste i kako se koriste. Međutim, u ovoj pripremnoj fazi ću vam stavljati i servise i know-how, dakle njihove upute kako ih koristiti, jer ne želim ulaziti u tehniku korištenja samog servisa. Dakle, želim vas naučiti kako da iskoristite taj servis da pošaljete pravu poruku, pošto postoji nekoliko nivoa na koji moramo raditi. Prvi nivo, kupac mora dobiti vaš email. Ako koristite besplatne servise a, koji koriste zajednički Outgoing servis, vrlo je moguće da će vaš email završiti u smeću, pa drugo bolje je u social, pa onda treće, bolje je i onaj promotion. A teško će doći u pravi inbox a upoznao sam jako puno ljudi, vidio jako puno inboxa i email koji zapne negdje u tim, da li u smeću, spamu, promotion ili social folderu na gmailu, hotmailu, yahoo i tako dalje, rijetko bude pročitan. Dakle, prvo i osnovno, želimo da taj email dođe do nekoga. E sad, kad dođe do nekoga, opet mu je mala šansa da bude pročitan. A najveći razlog, odnosno jedini razlog, ako kupac ne prepozna tko je poslao i ne zna o čemu se radi, je naslov toga e Ja sam izdvojio nekvih osam najčešće korištenih naših formula. Ima ih jedno, dva desetak, tri sve ih možete naći u Marketing Classroom grupi u Gajcima pod formule. Možete vidjeti naslovi, formula i tako dalje. Ja sam izvadio osam koji mi najčešće koristimo i oni imaju nekve svoje ključne riječi koje se mogu umetnuti i nekva generalna formula. Dakle, ovo nije bukvalno, dakle, da ako prodajete, ne znam, šampon, da onda morate napisati zašto koristiti naš šampon ili ne znam to ime šampona da bi ostvarili, ne znam, da bi sve riješili peruti. Može i tako. Međutim, budite kreativni. Ovo je formula. Dakle, u prvom dijelu, ćete pokazati šta prodajete, u drugom dijelu ćete pokazati cilj koji neko želi napraviti i između toga možete biti kreativni sa svojim pisanjem. Pa evo, to je bio prvi, prvi, primjer. Drugi primjer kaže korak po korak vodič do onoga što oni žele. Dakle, ako oni žele da se riješe peruti, a, možete napisati riješite se peruti u 1, 2, 3 ili a, jedan, jedno pranje do rješenja da, da se riješite peruti ili riješite se peruti u samo tri pranja dakle ne mora biti korak po korak ali mora biti jasno ljudima da postoji određeni proces i da taj proces je jasno prikazan, pokazan ili vođen od strane onoga ko prodaje. Sljedeći broj stvari, ljudi vole brojeve na internetu, to je super. Ono kad vidite tri greške koje svi rade na Internet marketingu, svi ćemo to kliknuti da vidimo koje su to tri greške i da li ih mi radimo. Broj stvari lekcija koje sam naučio iz industrije ili branše. Ovdje pokazujete svoj autoritet i ovdje kažete recimo, kad sam rekao perut, recimo, možete staviti, ne znam, deset stvari koje sam naučio o peruti ili rješavanju peruti, ali možete napisati ovdje nakon hiljada pregleda, nakon hiljadu pregleda shvatio sam kako treba izgleda šampon za proti peruti. X dokaza način, ovaj može biti jedan dokaza način, znači ono, to je dobra stvar da ljudima pokaže da je dokazano, da je testirano, da isproba ili isproba način, testiran način, dokaza način da ostvarite cilj, dakle šta žele napraviti bez rizika kod tog cilja ili bez nekakvog problema koje već imate. I tu možete se igrati. Dakle, mogu biti tri dobra načina, sedam a, izuzetnih prilika, bla bla, bla, a može biti i dokaza jedan način, jedan pravi način ili pravi način da ostvarite šta je cilj. Cilj je, dakle, da se riješite peruta, bez da platite puno bez da vas to puno košta bez da dugo čekate bez da rizikujete svoju kosu bez da nemam pojma ne prodajem šampone Tu uzeo sam ga kao glupi primjer na početku kaže kako da ostvarite cilj i potrebu bez ekstra resursi ovdje je isto dobra stvar dakle kako da se riješite, riješite peruti bez recimo dodatnih plaćanja bez esejskih korekcija ili bez profesionalne pomoći ili nemam pojma. Dakle, nešto što zahtijeva ekstra resursi su vrijeme, energija, novac i tako dalje. Kako sam ja, mi, vi, oni, ona, klijent, dakle, kako smo neko ostvario cilj, interes ili korist u određenom vremenskom razlogu. Dakle, kako sam se riješio peruti, kako se Mabela riješila peruti, kako su mi rekli da su uh, dobili čistu kosu, sjajnu kosu, blistavu kosu, šta je to korist, u 15 dana, 7 dana, nakon tri pranja i tako dalje. Kako uz ono što prodajete, ostvariti cilj koji želite, dakle kako uz naš šampon se riješiti peruta ili doći do cilja sjajne i ne znam, blistave kose. Trikovi savjeti da dođete do željenog cilja, ovo je uvijek dobra stvar, pet fora kako da se riješite peruti, tri savjeta kako da se riješite peruti, trikovi poznatih kako da vaša kosa sija dakle šta su zeljeni ciljevi morate znati pogledajte šta je ovdje ovdje pričamo o onome šta vi prodajete onome čega se kupac boji onoga i ono što kupac želi tolko nema ništa više od toga dakle što što prodajete ono što oni žele cilj koji žele broj stvari x dokaza način dakle vole ljudi brojeve cilj rizik problem ekstra resursi potrošnja potreba cilj interes korist u nekom vremenskom razdoblju. dakle imamo vrijeme imamo ono što oni žele, imamo ono što oni ne žele, imamo ono što vi imate. I to je to. To su četiri stvari koje su vam potrebne kako bi to napravili. Evo, ja sam pripremio jedan besplatan video koji je u grupi Facebook for Business, ima nešto 50 plus lajkova, što znači da je dobar. I ja ću iskoristiti sada 10 naslova, 5 dana po dva maila, to je sad druga tema. Međutim, evo moje primjeri pa ću pričati šta, je, šta želim postići sa ovim. Dakle, zašto koristiti chatbot za povećanje prodaje? Zašto koristiti chatbot za automatizaciju prodaje? Dakle, želim mijenjati različite naslove, ću vam zašto to radim. Uh, jasne upute za korištenje chatbota u prodaju. Tri važne prednosti korištenja za prodaju proizvoda u prodaju usluga. Dakle, da se ovdje je na proizvodima ili uslugama, nisam htio to staviti u jedan naslov. Najbolji način za prodaju preko interneta bez velikih ulaganja. Kako prodavati ako nemate puno vremena? Automatizacija prodaje bez gubitaka kupaca. Kako kreirati chatbot za prodaju za samo 15 minuta? Chatbot će vam pomoći doći do pravih kupaca. Dakle, šta oni žele i kako ćemo im pomoći? Ovo je desetak naslova koji sam ja napisao i koji ću ja testirati na svojoj, na svom primjeru da se tako izrazim, a zašto i kako ću vam u prethodnom videu.